Za potrebe obilježavanja četvrtog svjetskog dana djedova, baka i starih osoba u nedjelju 28. srpnja pod geslom Ne napusti me u starosti, dikasteri za lajke, obitelj i život ponudio je prigodni materijal. Za uzimanjem Ureda za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije priređena je Hrvatska inačica materijala s ciljem da se obilježavanje što kvalitetnije upriliči u što većem broju župa i zajednica u Hrvatskoj. Materijal obuhvaća smjernice za obilježavanje koje sadrže pastoralne i liturgijske smjernice, ponuđene sadržaje za susrete te molitvu za ovogodišnji svjetski dan, poruku pape Franje za četvrti svjetski dan djedova, baka i starih osoba, te molitvu za ovogodišnji svjetski dan zasebno izdvojenu. Usto, apostolska pokorničarna je i ove godine uoči proslave dana donijela dekret kojim se pod uobičajnim uvjetima dodjeljuje potpuni oprost starim osobama i vjernicima koji će potaknuti istinskim duhom pokore i ljubavi sudjelovati u raznim liturgijskim službama diljem svijeta toga dana, kao i bolesnicima, onima koji ih dvore i onima koji će, obzirom na to da ne mogu napustiti svoje domove, duhovno sudjelovati u svetim službama, odvojeni od grijeha i snakanom da što prije ispune uobičajene uvjete. Jednako tako, potpuni oprost dodjeljuje se vjernicima koji odvoje vrijeme za posjet starijim osobama u potrebi ili teškoćama poput bolesnih, usamljenih i osoba s invaliditetom.